I osuđeni na 2 godine, a i oslobođeni po prvoj točki optužnice. Dakle, riječ je o jednom dugotrajnom i složenom predmetu sa 4 različite točke. Prva šteta po USKOK-u je bila 51 milijun, onda izmijenjena optužnica 1.13.5. Čuli ste danas da sud smatra da od toga je otprilike 5.5 milijuna. Ja ću dokazati u žalbi, dakle, da tu nema nikakve štete. Naravno da sam zadovoljen s time da smo oslobođeni za ono najveće dijelo po šteti i za ovo drugo, a ovo ću morati u žalbi dokazati. Nažalost, sve se zasniva na vještačenjima, tu su provedena 3 vještačenja, jedno ide u prilog nama. Ja smatram da je to vještačenje trebalo biti uzeto u obzir, a ne ova druga dva koja nisu ni u skladu sa zakonom. Tako da ćemo u žalbi dokazati da je to opet pitanje subjektivnosti vještačenja, a ne nekakve moje objektivnosti. Jeste li vi danas, nakon svih ovih, nemojte bježati, vi nikad niste bježali, pa ovaj, jeste li vi u kontaktu sa gospodinom Pataftom, u kojim ste odnosima vi danas? Pa on je gradski vijećnik danas, dakle, sasvim. Mislim, s obzirom na ovo što se zajedno... Ali ništa, niti smo tada bili u dogovoru, niti smo, možemo biti u dogovoru. Znači, je tu prvo išlo se da smo mi bili uopće nekakva organizirana grupa, sad se na kraju došlo do dogovora, nikakvoga dogovora tu nije bilo. To je samo pitanje vještačenja. Dakle, dokazat ćemo u žalbi da je vještačenje bilo pogrešno, odnosno da uopće nije ni trebalo doći do trećeg vještačenja, jer je prvo išlo nama u prilog. Ne dokažete li? A dokazat ćemo sigurno. Hvala.